Poštovanje. Otkud sad emisija Vrijeme i vremenska prognoza, pitate se? A nije bilo od mnogih rado gledanog dnevnika HRT-a s informacijama iz Hrvatske i svijeta o aktualnim izazovima, kao i o novim ulaganjima u Hrvatsku i novim hrvatskim tvrtkama vidljivim u svijetu. U inače dalekom, a virtualno blizom Novom Zelandu i Australiji, sporazum o slobodnoj trgovini s Europskom unijom valjda će i mnogima od vas pomoći povećati robnu razmjenu s Hrvatskom, a iz Azije će prema prognozama prestankom ove krize dolaziti dobre vijesti, i to ne samo iz Južne Koreje. Relativno skoro uvođenje eura i konačni ulazak u šengensku zonu trebali bi omogućiti i lakše poslovanje unutar Europske unije. Za očekivati je da će do razvedravanja poslovnog raspoloženja doći i zbog djelovanja službe za Bliski istok, Sjevernu Afriku i Perzijski zaljev, Ministarstva europskih i vanjskih poslova, a i zbog sve aktivnije službe za subsaharsku Afriku. Djeluje sve vjerojatnije da su došla vremena u kojima se na jug Amerike ne odlazi, nego se s njega vraća i dolazi, i to ne samo na studiranju u domovinu, nego i raditi, te nastaviti ulagati i slijediti primjere koji dolaze iz ostatka Latinske Amerike, posebice u domaću sve jaču informatičku industriju u kojoj će se Infobipu u Sjevernoj Americi pridružiti još hrvatskih tvrtki. A iz nje doći poneki digitalni nomad, posebice naše Gore list, kako bi se smanjio onaj omjer 4:4. Analizirajući sve, optimistično je prognozirati da će nam budućnost biti samo vedra i sunčana, no nadajmo se i da neće biti samo tmurna, oblačna i maglovita, te će se obnoviti ne samo domaća trgovina, nego i proizvodnja, a i da domaći svoja ognjišta neće prepuštati sve mnogobrojnim strancima. Nek vam je sretna 2021. uz zelenu energiju, a ne naftu, ugljen, drva, i neka vas ne ljuti ni punica ni svekrva. Na kraju, u starinski Bog i Hrvati, nek nas dobro zdravlje, a i vrijeme prati.